So I just suck on it, switch, sink. Pratila sam moju sjenku po zemlji razastrtu sa raznih uglova i pitala sam se zašto je ne mogu stići. Nikad joj na glavu ne mogu dostati. Zašto je naša sjenka ispred nas? A onda se tvoja sjenka približila mojoj i sjenke se razumišlja. Nije trebalo pratiti išta su uporedo jedna uz drugu kao sjenke bliznake. I taj susret naši sjenki dodijeli mi tebe ko pobjednički pehar. Ti si mom životu veselu boju dao našim zajedničkim stazama ko vehar si crao. Ti si mog zida ukrasna tapeta, u svoje šapate uramio si sve četiri strane svijeta. Moja stopa snagom sigurnosti na sudbinske puteve staje, moja sjenka u tvojoj i tvoja u mojoj uvijek će da traje. Predstavo Ramiz Morević.